Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, u vijestima poslušajte. U tijeku istražne radnje policija i inspekcija utvrđuju porijeklo medicinskog otpada kod Buškog jezera. Zagrebački klub livanjskih studenata uskoro organizira sajam karijera. Bosna i Hercegovina još čeka novce. Europska unija daje 70 milijuna eura za pomoć najugroženijim domaćinstvima. Premijerka Krišto priredila svečani doček premijeru Slovenije Golobu. Prijetnja Komšićevog zastupnika Zuhrić: Schmidt će snositi posljedice ako izbaci SDA iz vlasti. Novu odluku za Federaciju BiH možda ne bi provodili. Na obalu Buškog jezera, na granici općina Livno i Tomislavgrad, proteklih dana odbačena je veća količina medicinskog otpada, što je uznemirilo lokalno stanovništvo. Glasnogovornik MUP-a Herceg-Bosanske županije Ivica Vrdoljak za Fenu je kazao kako je MUP obaviješten o tome te da su u tijeku istražne radnje. Policijski djelatnici izašli su na teren i obavljaju očevid u vezi ovog kaznenog djela. Nakon tih radnji imat ćemo neke odgovore u kojem smjeru istraga o počiniteljima ovog čina treba ići dalje, dodao je Vrdoljak. Direktor uprave za inspekcijske poslove Herceg-Bosanske županije Dubravko Kovačević također je potvrdio da je u tijeku inspekcijski nadzor, nakon čega bi javnost trebala dobiti više informacija. Župa Svetog Ivana Krstitelja Pothum iz Livna prva je upozorila na ovaj ekološki incident, objavivši na svojoj Facebook stranici fotografije odbačenog otpada. Zagrebački klub livanjskih studenata 17. ožujka organizira sajam karijera Herceg-Bosanske županije. Ako još niste sigurni koji fakultet upisati ili hoćete li upisati fakultet uopće, ovo vam je odlična prilika da riješite svoju dilemu. Sajam karijera vam omogućuje razgovor sa studentima raznih fakulteta koji iz prve ruke mogu reći o čemu se radi i što vas čeka. Uz to predstavit će se prednosti Zagrebačkog sveučilišta glede stvari kao što su smještaj, prehrana, studentska prava i sl. Događaji počinju s predavanjem u sveučilišnoj dvorani u 11 sati. Nakon kratkog predavanja otvaramo sajam karijera u sportskoj dvorani Srednje ekonomske škole u Livnu. Osim toga, Zagrebački klub livanjskih studenata organizira probnu državnu maturu za maturante. Održava se u 2 termina, petak 17. ožujka u 15 sati u prostorijama gimnazije Livno za maturante svih ostalih srednjih škola. Subota 18. ožujka u 9 sati u prostorijama gimnazije Livno za maturante iz livanjskih srednjih škola. Kada će Bosna i Hercegovina dobiti 70 milijuna eura pomoći Europske unije za suočavanje s posljedicama poremećaja na tržištu energenata? Ovim novcem namjerava se pomoći najugroženijim domaćinstvima, međutim BiH bi mogla ugroziti realizaciju ovog projekta ako ne usvoji osnovne propise koji se tiču energetske politike, piše BiH RT. Akcijski plan koji su bosansko-hercegovačke vlasti dostavile trenutno je predmet provjera, ali najvjerojatnije će dobiti pozitivnu ocjenu Europske komisije, tako da bi
bi isplata prvog dijela pomoći od 63 milijuna eura mogla početi krajem ovog ili početkom narednog mjeseca, tvrdi šef delegacije Europske unije u BiH Johan Sattler. Više od 160.000 domaćinstava će dobiti ovakvu vrstu podrške, a tu su također i mala i srednja poduzeća koja se suočavaju s određenim poteškoćama. Pored toga, pomoć još za izolaciju i unapriđenje 4.000 javnih objekata, kaže šef izaslanstva i specijalni predstavnik Europske unije u BiH Johan Sattler. Od ukupnog granta 50 milijuna eura će kroz vaučere dobiti socijalno ugroženi građani kako bi pokrili razliku troškova koje su za energente plaćali u prošloj u odnosu na ovu godinu. Premijer Republike Slovenije Robert Golob doputovao je u posjetu Bosni i Hercegovini. Predsjedavajuća vijećom ministara BiH Borjana Krišto priredila mu je svečani doček ispred institucija BiH, nakon čega je počeo sastanak premijerke BiH i premijera Slovenije, javlja hrvatski medijski servis. Ovo je Golobova prva posjeta inozemstvu otkako je izabran za predsjednika slovenske vlade. Nakon razgovora s Krišto, Golob će se susresti s članovima kolegija oba doma parlamenta BiH te krnjim predsjedništvom BiH. Albin Zuhrić, izaslanik u Domu naroda parlamenta Federacije BiH te donedavni savjetnik drugog bošnjačkog člana predsjedništva BiH Željka Komšića, nazvao je odluke visokog predstavnika Kristijana Schmidta budalastima. Najavio je da DF i SDA vjerojatno ne bi provodili eventualnu novu Schmidtovu odluku koja bi omogućila formiranje vlade Federacije BiH u kojoj ne bi participirala koalicija SDF-a. Također zaprijetio je Schmidtu da će snositi posljedice ako donese takvu odluku. Zuhrić je za BiH RT komentirao proces formiranja vlasti u Federaciji BiH, a na pitanje hoće li DF participirati u novoj vladi Federacije BiH, Zuhrić odgovara: to ne zna nitko. Nitko ne zna kakva će biti vlada Federacije BiH. Bez obzira što građani misle tko što dogovara sa strane i imaju li planovi, ja koliko sam upućen zaista se ne zna. On smatra da se u formiranje vlasti u Federaciji BiH krenulo naopako i da će netko morati popustiti kako bi se krenulo naprijed. Slušali ste vijesti Kupreškog radija. Šta radi pravi lider? Pruža vam sigurnost. Nikad vas ne ostavlja na cjedilu. Čini da mu vjerujete. Uvijek je tu kad vam zatreba. Adriatic osiguranje. Već 5. godinu zaredom lider na tržištu osiguranja u Bosni i Hercegovini. Nastavit ćemo da se brinemo o vašoj bezbrižnoj budućnosti i kvalitetu života uz odgovornost prema zajednici, klijentima, partnerima i zaposlenim. Adriatic osiguranje.